Dobro večer svima. Kao i ja i kao i vi, ja sam isto odrastala u Splitu. I u tom odrastanju naučila sam puno toga od svoje obitelji i od svojih učitelja. Naučila sam da moram, na primjer, paziti kako hodam da ne padnem. Naučila sam da moram redovito prati zube. Naučila sam da moram pomoći drugima kada vidim da im je teško. I najvažnije od svega, naučila sam da se uvijek čuvam propuha, da ne idem vanka mokre glave i da uvijek pokrijem bubrege. Ali toliko toga i dalje ostaje nenaučeno. Nitko nas ne nauči što zapravo učiniti kada prije ili poslije doživimo neki poraz. Što učiniti i kako se nositi sa emocijama poput srama, bespomoćnosti, ljutnje ili straha? Kako se nositi i sa tim mislima koje ih neizbježno prate takve emocije? To nas nitko nije naučio i u tome smo uglavnom većina nas samouki, tako da učimo promatranjem drugih. Tako i mi stišćemo zube kad nam je teško, skrivamo od drugih da nam je teško, emocije potiskujemo, a od neugodnih misli se distraktiramo na sve moguće načine. I to dugoročno nije održivo, to dugoročno nije dobro za naše mentalno zdravlje. A kada pričamo o mentalnom zdravlju, ne pričamo samo o odsustvu mentalne bolesti. Jer mentalno zdravlje je zapravo kontinuum gdje u sredini imamo odsustvo mentalne bolesti, a s jedne strane imamo mentalne probleme, a s druge imamo optimalno mentalno zdravlje. I većina ljudi se većinu života nalazi negdje oko ove sredine. Zato što nemaju alata koji ih mogu više gurnuti prema optimalnom mentalnom zdravlju. I vrlo često nas život odvede i u ovu drugu stranu prema problemima, psihijatrijskim poteškoćama poput anksioznosti, napadaja panike, depresivnosti ili možda opsesivnih misli. I kada se dogodi da krenemo malo u tu stranu, prema drugoj strani kontinuuma, onda svi naši svakodnevni zadaci, svakodnevne obaveze, naše izvedba, njena kvaliteta pada i pada brzina kojom obavljamo te zadatke i svaki dan postaje jako težak. I ono što nas najviše gura u ovom smjeru prema mentalnoj bolesti je upravo stres. Stres je biološki odgovor tijela koji nastaje svaki put kada nešto doživimo kao prijetnju. Stres započinje u mozgu, ide preko nadbubrežnih žlijezda i nakon toga ide po cijelom tijelu. Ono što je zanimljivo je da naš mozak zapravo ne vidi toliku razliku između neke fizičke prijetnje, poput one kad se nađemo, na primjer, licem u lice sa medvjedom koji nas u par sekunda može rastrgati, ili psihološke prijetnje, poput one kada nas kritizira možda šef ili netko do koga nam je stalo. Naš mozak i naše tijelo reagiraju identično u obje dvije situacije. No stres nije nužno nešto loše. Stres nam zapravo može puno i pomoći u životu. Jedna od dvije situacije kada nam stres pomaže je upravo ta kada nam je život fizički ugrožen. Zato što u situaciji ako se nađemo licem u lice sa medvjedom, u roku od nekoliko sekunda doći će do fizioloških promjena u tijelu zbog kojih ćemo mi moći trčati kao što nikad nismo trčali u životu i na taj način će nam stres povećati vjerojatnost da preživimo. Druga situacija koja je stres nije nužno nešto loše je situacija izvedbe, poput ove javnog nastupa ili nekog ispita. Tada nam te biološke promjene u tijelu također pomažu. Pomažu nam jer maksimiziraju naše kognitivne sposobnosti, našu pažnju i pamćenje, tako da možemo napraviti najbolje moguće u tom trenutku. Problem nastaje kada je stres kroničan. Kada stres traje neki dugi životni period, toliko da se tijelo navikne na stanje stresa i nema vremena za oporavak. No kronični stres je dio modernog načina života. Kronični stres je, na primjer, otplaćivanje kredita 30 godina. Kronični stres je kada smo na zahtjevnom poslu koji ima puno rokova koje ne znamo hoćemo li uspjeti ostvariti. Kronični stres su svađe u obitelji ili briga o bolesnom članu obitelji.
Tako da kronični stres je svugdje oko nas i kronični stres je ono što je zapravo problem za naše zdravlje. Ono što se događa je to da stres zapravo, kronični stres, stvara posljedice na našem mozgu. Kod ljudi koji su prošli dosta stresa u životu, kada ih stavimo u magnetsku rezonancu, možemo vidjeti jasne promjene na njihovom mozgu. Najviše promjena se vidi u tri regije mozga, a to je prefrontalni korteks koji se nalazi iza čela i on je kao izvršni direktor mozga jer je zadužen za najviše funkcije poput zaključivanja, odlučivanja ili pažnje. Taj dio mozga sa kroničnim stresom postaje doslovno fizički manji i manje aktivan. Promjena u istom smjeru nastaje sa hipokampusom koji se nalazi duboko u središtu mozga i on je primarno zadužen za pamćenje. A promjene u suprotnom smjeru nastaju također dublje u središtu mozga u centru amigdali koja je primarno centar za strah i ona postaje fizički veća i više aktivna. Ono što se dalje događa sa kroničnim stresom je da ljudi koji su pod kroničnim stresom imaju trajno blago povišene upalne procese u cijelom svom tijelu. I to, te promjene u mozgu i tijelu su upravo ono što stvara rizik za fizičko i mentalno zdravlje. E sad tu nastupa mindfulness. Mindfulness je skup psihologijskih tehnika za kojeg znamo da djeluje u suprotnom smjeru. Znamo da može spriječiti i smanjiti ove štetne posljedice stresa. I stres je službeno meditacija. I znam da većini ljudi odmah ta sama riječ stvara odbojnost i to je sasvim u redu i ja sam bila tu. To je zbog toga što se stvarno kod nas i danas u svijetu pod tom riječi meditacija svašta predstavlja. Neke tehnike koje uopće nisu službeno meditacija, ali i zato što mnoge tehnike meditacije imaju jake religijske ili duhovne elemente. U mindfulnessu toga nema. U mindfulnessu ništa nije čiribu čiriba, sve je jednostavno, jasno i logično. Da bismo bolje razumjeli što je mindfulness, pogledat ćemo prvo što znači meditacija. Za meditaciju u akademskoj literaturi kažemo da je to svaka tehnika koja uključuje produljeno zadržavanje pažnje na samo jednom objektu. U mindfulnessu je taj objekt naše iskustvo u sadašnjem trenutku. To znači da kroz mindfulness tehnike učimo kako biti potpuno prisutni u trenutku i kako promatrati svoje unutarnje procese sa stavom prihvaćanja i neosuđivanja. To će biti sve puno jasnije kada uskoro napravimo jednu mindfulness praksu, ali za sada zapamtite da kroz mindfulness tehnike učimo kako biti u sadašnjem trenutku, kako biti potpuno prisutni. Kako znamo da mindfulness djeluje? Mindfulness je u području psihologije i u području znanosti već 42 godine. Objavljeno je 20.461 istraživanje. Najveći porast je u zadnjih 20 godina i mindfulness je sada jedna od najvrućih tema u psihologiji i znanosti općenito. Mindfulness se u razvijenim zemljama već dugi niz godina koristi u školama, u bolnicama, u zatvorima, parlamentu i u mnogim vodećim svjetskim firmama poput Googlea, LinkedIna ili Nike-a. I kada imamo ovoliko puno istraživanja, jasno je da nisu sva iste kvalitete, tako da ću vam izdvojiti samo neke od znanstvenih nalaza koji su iz metodološki najrigoroznijih istraživanja i koji pokazuju najveće učinke mindfulnessa. Dakle, osim što mindfulness smanjuje stres, također u istom smjeru djeluje na anksioznost i depresivnost, što su najčešći problemi u mentalnom zdravlju, i mindfulness povećava mentalno dobrostanje i kvalitetu života. Postoji puno drugih dobrobiti mindfulnessa koje nestanu na ovaj slajd, ali znamo da sve one proizlaze iz jedne stvari. Iz povećane sposobnosti za samoregulaciju. Samoregulacija ima tri komponente koje jačaju sa mindfulnessom. To su pažnja, regulacija emocija i svjesnost o sebi.
Kada imamo veću sposobnost samoregulacije, to znači da nas naše misli i emocije, koliko god one bile neugodne, ne sputavaju. Tako da možemo i dalje odvažno i staloženo koračati prema životu kakvog želimo. Da možemo biti otporniji na sve izazove s kojima se neizbježno susretnemo na tom putu. I što nam je najbitnije za zapamtiti iz ovoga? Da, mindfulness je vrsta meditacije, ali ona je potpuno sekularna, nema nikakvih duhovnih ni religijskih elemenata i znanstveno je utemeljen pristup i najbolje se može razumjeti kao skup tehnika za emocionalni i mentalni trening. Mindfulness je važno vježbati redovito i moramo biti dosljedni u toj praksi. To je najlakše možda razumjeti isto kao što nam je već sada svima jasno da ako želimo imati fizičku snagu, da moramo redovito vježbati tijelo, isto vrijedi i za naš um. I život će uvijek biti stresan, to je neizbježno. No dobra stvar je što naš mozak ostaje prilagodljiv kroz život i nikada nije prekasno za naučiti mindfulness. I mindfulness može naučiti apsolutno svatko od vas. Da bi to bilo malo jasnije, sada ćemo napraviti zajedno jednu mindfulness praksu. A napravit ćemo zajedno mindfulness disanja. Da to napravimo, ne morate ništa posebno mijenjati. Možete nastaviti sjediti u svojim stolicama i ja ću isto sjesti. Dakle, mindfulness nije tehnika disanja. To znači da nećemo namjerno usporavati niti mijenjati svoje disanje, možemo disati kako god želimo. Naš zadatak je tu da držimo svoju pažnju najbolje što možemo na svom disanju i da svaki put kada pažnja odluta, a sigurno hoće, da pokušamo to primijetiti i polako uhvatiti svoju pažnju i vratiti je natrag na disanje. I to radimo koliko god puta treba. Te distrakcije, koliko god je nama naša namjera velika da držimo pažnju na jednom objektu, na disanju u ovom primjeru, pažnja će svakako ići drugdje. Najčešće će se javiti misli i mi to učimo primijetiti i vratiti pažnju natrag bez da se osuđujemo ili ljutimo na sebe što nam je pažnja odlutala. Tako da se pripremimo za ovu mindfulness tehniku, ja vas pozivam da otprekrižite noge, ako su možda prekrižene, možete ostati naslonjeni na svojoj stolici i pokušajte napraviti položaj tijela koji je vama sada udoban. Ovu praksu ćemo započeti i završiti slušanjem zvuka zvona i to radimo samo kao zagrijavanje pažnje, da je zagrijemo na neki objekt koji je izvan nas, prije nego što okrenemo pažnju na nešto što je unutar nas, a to je naše disanje. Tako da kada čujete taj zvuk zvona, vaš jedini zadatak je da držite pažnju na njemu, da primjećujete kako postupno postaje sve tiši i tiši, dok opet ne nastane tišina. Mindfulness praksu možemo raditi zatvorenih očiju ili možemo fokusirati pogled u jednu točku na podu ispred sebe i držati pogled svo vrijeme u toj točki. Tu odaberite samo opciju koja vam trenutno više odgovara. Tako da vas pozivam sada da se udobno smjestite i da se pripremite za slušanje zvuka zvona kojeg slušamo sve dok opet ne nastane tišina. I za početak ćemo samo proći područja tijela u kojima se najčešće skuplja napetost. Prvo ćemo najbolje što možemo dovesti svoju pažnju na područje između očiju i oko očiju. Pokušat ćemo držati pažnju samo na tom dijelu lica i onda ćemo pogledati možemo li ga namjerno možda malo omekšati. Zatim ćemo spustiti pažnju sada samo na svoju čeljust.
Namjerno ćemo odvojiti gornje od donje čeljusti, tako da imamo razmak između gornjih i donjih zubi. Jezik ćemo odlijepiti od nepca i pustit ćemo ga da mekano lebdi u usnoj šupljini. I onda ćemo dovesti svoju pažnju sada samo na ramena. Pokušat ćemo im dozvoliti da budu teška i da budu daleko od ušiju. Zatim spuštamo pažnju u svoje ruke i prste na rukama. Ni oni nam sada ne trebaju biti napeti, pa pokušajmo i njima dozvoliti da budu malo mekši i malo teži. Zatim dovedimo pažnju na sva bedra i pokušajmo osjetiti sve mišiće oko bedrene kosti. I pokušajmo i njima omogućiti da budu barem malo mekaniji i malo teži. Puštamo bedra i spuštamo pažnju sada sve do stopala, uključujući i prste na njima. Pokušajmo i stopalima dozvoliti da budu malo mekši i malo teži. I onda ćemo najbolje što možemo svu svoju pažnju dovesti na disanje u području nosnica. Pokušat ćemo izravno osjetiti svaki udah i izdah, gdje na udah možemo možda osjetiti zrak kako ulazi u nosnice, a na izdah možemo osjetiti kako izlazi iz njih. I pritom nije važno kako dišemo, važno je samo da držimo pažnju na cijeloj duljini udaha i cijeloj duljini izdaha samo u području nosnica. Da bi nam to bilo lakše, možemo približiti jednu ruku i staviti je nekoliko centimetara ispod nosa sa dlanom okrenutim prema gore. Na taj način možemo možda još i više osjetiti svoj udah i izdah u području nosa. Možemo sada na izdah osjetiti kako zrak izlazi iz nosa, udara u dlan i primijetiti kako je to pao. Onda spuštamo pažnju i svoju ruku na područje prsa. Sada ćemo pokušati osjetiti svoje disanje samo u ovom dijelu tijela. Pokušat ćemo primijetiti kako se na udah prsa blago podižu, a na izdah se spuštaju natrag. Zatim ćemo svoju pažnju i svoju ruku spustiti na područje trbuha. Pogledajmo možemo li sada osjetiti svoje disanje samo u ovom dijelu tijela, kroz pokrete koji nastaju u trbuhu sa svakim udahom i izdahom. I onda ćemo polako pustiti pažnju sa trbuha i sa disanja, vratit ćemo ruku na početno mjesto gdje god je to bilo i razmislit ćemo u kojoj od ove tri točke nam je bilo najlakše i najugodnije biti sa svojim disanjem. Oko nosa, prsa ili trbuha. Odebrat ćemo samo jednu od njih i dovest ćemo svu svoju pažnju sada samo na taj dio tijela. Ako želimo, možemo staviti i ruku na njega. I sada ćemo nešto dulje pokušati promatrati svaki idući udah i izdah kroz pokrete koji nastaju u odabranom dijelu tijela. I dok ovo radimo, prije ili poslije će se pojaviti neke distrakcije. Pažnja će otići na nešto drugo. To će najčešće biti nekakve misli. Tada ćemo pokušati samo primijetiti da pažnja nije na disanju
I bez ikakvog analiziranja ili ljutnje na sebe, pokušat ćemo namjerno ispratiti svoju pažnju ponovno natrag na idući udah i izdah u odabranom dijelu tijela, gdje promatramo kako se na udah tijelo pomiče u jednom smjeru, a na izdah u drugom. Ne pokušavamo ništa postići ni promijeniti. Samo ostajemo prisutni sa svojim disanjem iz trenutka u trenutak. Pogledajmo gdje je sada vaša pažnja. Ako je odlutala sa disanja, samo primijetimo da nije na disanju. I ponovno je još jednom ispratimo natrag na idući udah i izdah ovdje i sada. I ova praksa će nam završiti za nekoliko trenutaka, pa ih pokušajmo provesti najbolje što možemo, držeći pažnju samo na disanju u odabranom dijelu tijela. I pokušajmo što prije primijetiti kada pažnja odluta i zatim bez osuđivanja vratiti je natrag na idući udah i izdah. Sve što radimo je sjedimo i ostajemo prisutni sa svojim disanjem. Primjećujemo kako pažnja ode na nešto drugo i namjerno je vratimo natrag, koliko god puta treba. I polako sada puštamo pažnju sa svoga disanja. I samo na trenutak ćemo pokušati osjetiti težinu svoga tijela kako pritišće podlogu na kojoj sjedimo. Možda možete i osjetiti kako vas gravitacija vuče prema dolje, a stolica vas čvrsto i sigurno drži na mjestu. I onda ćemo se pripremiti za ponovno slušanje zvuka zvona kojeg pažljivo slušamo sve dok opet ne nastane tišina. I polako dovodimo pažnju natrag, polako otvaramo oči i možda napravimo nekoliko malih pokreta ako vam tijelo to sada traži nakon što ste dulji period stali mirno. Dakle, sada svi imate barem neko iskustvo u mindfulnessu i ako vas zanima više o tome, ja vas pozivam na 6-dnevni mindfulness izazov kojeg možete besplatno dobiti i podijeliti s bilo kim. Mindfulness izazov se sastoji od 3 video poduke i 3 audio snimke mindfulnessa disanja i možete ga pronaći na web stranici Mindfulness centra Split ili možda ako samo googlate moje ime i mindfulness izazov, isto će vam izaći na vrhu. Hvala svima i sretno u primjeni mindfulnessa.